Poštovani slušatelji, drage slušateljice, srdačan vam pozdrav. Pitate se tko je s vama? Moje ime je sestra Kristina Marjanović. Pitate se što se događa? Događa se da slušate emisiju Čitajmo srcem, emisiju o književnosti i književnicima. A kada je slušate? E, upravo sada. Gdje? Vi ste na valovima Radio Marije. Sljedeće pitanje može biti, a kako će se dogoditi to slušanje? Zbit će se tako da ne mijenjate frekvenciju. Zašto? Na to pitanje nadam se da ćete na kraju emisije odgovoriti sami. Mi se nadamo ponuditi vam puno lijepih riječi i ugodno provedenih minuta. Zato ostanite uz nas. Želim se na početku s vama zaustaviti nad jednom pjesmom u kojoj zaista zatitra čovjek koji se opajao nježnim zorama jasnih jutara i bljeskovima ognja toplih zalaza, koji je promatrao zvjezdane noći rasvjetljene mjesecom i olujna nebesa. Čovjek koji je osjetio kako mu je kosti propuhao vjetar. Čovjek koji je doživio i proživio sva razdoblja kišna i bez sunca, vedra i oblačna. Koji je čuo kako žubori prijateljska voda po šumama i gasio oznojen, žedan i umoran svoju žeđ što je izbijala iz izvora. Koji se grijao toplinom dobrohotnog ognja koji mu je svojim svjetlom rasvjetljivao noć. Koji se divio širokim livadama i obroncima brežuljaka i jeo plodove zemlje koja ga je hranila. Njegova radost bila je potpuna. Pitam se, u čemu je tajna? Zašto moja? Zašto je naša radost često tako manjkava? Je li nas možda strah? Strah otvoriti se drugomu i drugačijem, vječnomu. Ponekad mi se čini da smo izgubili doticaj sami sa sobom. Često gubimo vezu s Bogom, a jedni od drugih zatvaramo srca. Siromašah iz Asiza, sveti Franjo Asiški, napravio je revoluciju otvorenosti. Ta revolucija može nas učiniti radosnima. Ako mi ne vjerujete, možete pokušati poći sa mnom na jedan put. Put otkrivanja dubokog jedinstva i jednakosti zapisane u biti svih stvorova, jer svi imamo Boga za jedinog i sveopćeg Oca. U suncu sjaje Božji, u zvijezdama ljepota, u ognju ugodnost, u vodi dobrota, u zemlji providnost, u smrti život, život Božji. Sve te stvorove vidio gospodin Isus, upotrebljavao ih, dodirivao, njima se služio, o njima govorio. Ponovno ih, nakon čovjekova grijeha, posvetio. Toga bismo trebali postati svjesni. Dopuštamo povijesti da nas uči odnosima s drugim ljudima, a počinjemo se bojati prirode kao najvećeg neprijatelja. Vlastiti život često nam postaje opterećenje. Franjo diktira ovu pjesmu, ovu o kojoj govorimo, pjesmu stvorova, nakon 15 dana teških bolova. Tijelo mu je jadni ostatak i upravo tada, kad ne može više ni putovati ni gledati, kad je najbolesniji, zapjevao je hvalospjev svjetlosti, radosti, blagdanu života, pjesništvu, ljepoti, kontemplaciji sklada i pjeva. Svevišnji, svemošni, gospodine dobri, tvoja je hvala i slava i čast i blagoslov svaki. Tebi to jedinom pripada, dok čovjek nijedan dostojan nije ni da ti sveto spominje ime. Hvalite i blagoslivljajte gospodina moga, zahvaljujte njemu. Služite njemu svi u poniznosti velikoj. Hvalite ga nebo i zemlja. Sve rijeke hvalite gospodina. Ovo je dan što ga učini gospodin, kličimo i radujmo se u njemu. Svevišnji, gospodine dobri, tebi neka je hvala i slava i čast i svaki blagoslov.
stvorenjima svojim, napose s bratom gospodinom suncem. Od njega nam dolazi dan i svojim nas rokama grije. Hvaljen budi gospodine moj.
smirom, jer ćeš ih vječnom okruniti krunom. Hvalite i blagosviljajte, Gospodina vam Boga, zahvaljujte njemu, služite njemu, svi u poniznosti velikoj. Hvaljen budi Gospodine moj, po sestri nam tjelesnoj smrti, kojoj nijedan smrtni umoći neće. Ja onima koji u smrtnom umiru u grijehu, dok smo u molitvi, nalazimo se u predvorju vječnoga. Primjećujemo osjećaj za sveto, ponorni razmak koji se ispriječio između stvorenja i stvoritelja, grešnika i svetoga. Ali to nas ujedno opaja beskrajnim povjerenjem djece spram svoga oca. Tada se rađa drhtaj duše koji oslobađa najdublje snage duha u divljenju, u zaprepaštenju. Tada slavimo Uskrs. O tome, o toj temi su pisali i drugi pjesnici, poput Augusta Šenoe, koji je u Vijencu 1873. godine objavio sljedeću pjesmu. O Uskrsu. O Uskrsu bilo, još pamtim i sad, jutarce zlatno nam sjalo, poletih vam živ, poletih vam vlad, u se oce mileno malo. Dva jablana vita stajala tuj, dva vjerna kući stražara, za ogradom lavež kudron je čuj, a crkvica kraj kuće stara. U dvorištu drvena suša i hljeb, sred dvorišta drveni zdenac. Čuj goluba, guk i kokota gnjev, na prozoru ljubica vijenac. Za kućicom vrta kitnjasti prug, tu klinčac cvate i ruža, a dalje onamo u zeleni lug, svud stazica bijela se pruža. O Uskrsu bilo, kad ustade spas, od zlata dršće ravnina, kroz uzduh lijeva zvona se glas, u slavu Božjega Sina. Tud naoko sveti pokoj i mir, sad gle iz pitomih sela, na puteve vrvi šir u šir, Hrvatica povorka bijela. Na puteve vrvi hrvatski puk, sve radosno odrazmu blista, zvonova seoskih sljedeći zvuk pobrzala svjetina čista. O Uskrsu bilo, u vrtu bijeh ja, nad menom nebo plavetno, uz mene draga, ah Bog to zna koliko srce mi kucalo sretno. Na grudi spustila zlačani pram, u pramu modar joj cvjetak, zorolik na licu joj anđela sram, života u oku joj svetak. Na usnah joj ljubak lebdio smijeh, tad planu cjelovna prvi, u miru se stopile duše dvije, a srca nam zavrela krvi. Srce splinulo tad i zvona glasi nebo zelenilo gaja, dva anđela bijesmo u taj čas sred Božje grle ceraja. O Uskrsu bilo, o Bože moj, za krasni taj hvala ti danak, o Bože daj, o sreći toj, bar kad kad da snivam sanak. Thank you.
ljepoti prirode o Uskrsu i uskrsnim temama pisao je također i Aleksa Kokić, pjesnik, svećenik, rođen 1913. godine u Subotici. Odrastao je na pjesničkom stvaralaštvu pučkog ozračja i religioznog nadahnuća. To potkraj 19. i početkom 20. stoljeća usmjerava i obilježuje književno stvaranje bačkih i šokačkih Hrvata. Za života objavio je dvije zbirke pjesama. Glasovi pjevaju iz 1936. i Zvona tih radosti iz 1938. Kokićeve pjesme ističu se iskrenom liričnošću, vedrinom i ljubavlju prema zavičajnoj bačkoj ravnici, pejzaži i ljudima, dok se u njegovoj religioznoj lirici naglašeno pojavljuje bjelina, dominantna bijela boja čistoće, poput pjesama Bijelo raspelo ili Bijeloj gospi, a Krist pak sav bijel i čist kao u pjesmi Uskrsno jutro. U svojoj bjelini i čistoći, u divnu sjaju Krist blagoslivlje i svojim uskrslim svjetlom obasjava sav svijet. Doživlja je to uskrsnog jutra u kojemu sva priroda i sve stvorenje proživljuje svoje preobraženje i poboljšanstvenjenje. Nevezanim stihom ove pjesme i nekih drugih pjesama, jedan je od tvoraca modernog katoličkog poetskog izraza. Aleksa Kokić preminuo je 1940. godine tijekom služenja vojnog roka u Cetinju. Tako o njemu piše Božidar Petrač. A mi ćemo poslušati pjesmu Uskrsno jutro. Uskrsno jutro. Iz malog hrama sred zelenih njiva, što se tamo sjaji, sav bijel i čist, jutros je rano izašao Krist. I pošao tiho po njivama rosnim, pomilovao rukom makov cvijet i klas. Govorio nježno s listom stare vrbe, topline pun bio mu je glas. Ranjenog kosa sa zemlje je digo, u krvi bio je sav. Nježna mu srca namjestio krila i kos je sretan odletio zdrav. Kad su stornja zazvonila zvona, blagoslovio je čitav kraj. Lice mu je pritom obasjalo blijedo, divan neki sjaj. Vratio se zatim u hram što se vidi nasred rosnih njiva, sav bijel i čist. Njive i šume sjale su od sreće što ih je jutros rano pohodio Krist. Šapat, poruku novu pronio svijetom u sjaju prve sunčane zrake o Kristu Isusu razapeto. Ni care peča straženi kamen ne može više učinit ništa i prazni grob je sada znamen uskrsnog jutra koje smrt briše. Ljubav je tvoja uskrsli Kriste, istina, svjetlo, radost i nada, jača od svakog zla i od grijeha, nad smrću uvijek životom vlada. Zato nebesa, zemlja i more koru anđela Boži slavu ja nad grobom prazni pobjedu slavi uskrsli Kriste, aleluja. Zato nebesa, zemlja i more u koru anđela Boži slavu ja nad grobom prazni pobjedu slavi uskrsli Kriste, aleluja. Jutros je tiho, lahora šapat i na moj prozor donio riječi.
oči uskrsli i tebe zove na sveti tuge boli izliječi. Od sada znam nikakve bjede ne mogu ništa protiv tvog duha. Ne prezam više kada mi prijete, jer ljubavi me upravlja ruka. Ljubav je tvoja, uskrsli Kriste, istina, svjetlo, radost i nada, jača od svakog zla i od grijeha, nad smrću uvijek životom vlada. Zato nebesa, zemlja i more, u koru anđela, Boži slavu ja, nad grobom praznim, objedu slavi. Uskrsli Kriste, aleluja. Zato nebesa, zemlja i more, u koru anđela, Boži slavu ja, nad grobom prazni, objedu slavi. Uskrsli Kriste, aleluja. Dragi slušatelji, na valovima sa Radio Marije slušate emisiju Čitajmo srcem. Započeli smo hvalom stvoritelja, riječima svetog Franje Asiškoga. Nastavili zatim u uskrsnom duhu kroz stihove Augusta Šenoe i Alekse Kokića. Nastavljamo u franjevačkom duhu fra Lucijana Kordića, pjesnika, urednika i antologičara, rođenog 1914. u Grljevićima kod Ljubuškoga. Nakon studija teologije i filozofije u Mostaru zaređen je za svećenika, a 1945. bio je u Blajburškoj povorci. Uspio je pobjeći iz kolone križnoga puta u Slavoniji i domoći se Italije. U Rimu je završio studij slavistike i romanistike. Dugi niz godina radio je kao hrvatski dušobrižnik u Švicarskoj. O njemu također piše književni povjesničar, kritičar, antologičar, prevoditelj, pjesnik i publicist Božidar Petrač, koji između ostalog tvrdi da je Kordićeva poezija nastala u egzilu, često nadahnuta motivima blajburške tragedije, prožeta osjećajem osamljenosti i nostalgije za proživljenim prostorima i slikama djetinjstva, zavičaja i domovine. Kordićev religiozni subjektivizam posve je drugačiji od drugih pjesnika kršćanskog nadahnuća. On se najviše udaljio od izražene katoličke tradicije i prepustio se pjesničkom govoru novih modernih strujanja. No pjesma Zemlja čeka Uskrs, koju ćemo čuti u nastavku, odudara od njegovih uobičajenih pjesničkih iskaza. Pa zemlja, sve stvoreno i svaki čovjek iščekuje novi Eden, novu uskrslu, otkupljenu i proslavljenu stvarnost. Mir Božjem narodu. Lucijan Kordić poginuo je 1993. u prometnoj nesreći. Zemlja čeka Uskrs. Vrh svojih meda i brijegova, kad neće više biti sječe stabiljaka, smrznutih i izagnjelih snjegova, kad neće biti uprljanih rijeka ni putova bez kolobrana i smjera. Zemlja čeka Uskrs, kada će zalepršati zborovi ptica, što nad obzorjem stakleni pjev vezu. Kada neće ni jedna zvjerka u šumi osjetiti krvoločnost ljudskih živaca, ostataka prhlih rugoba, kada neće biti krutih kroditelja ni kljova otrovnoga zuba. Zemlja čeka Uskrs, kada neće više biti mržnje ni prevrata, koračajuće vojske ni ludih najezda. Kada više neće bojovnici od zanata streljivo brusiti i zgoljnu smrt tresti. Kada će nestati prijevare i krade, zloporabe radničkoga truda,
kada će iseljenik na tuđem pragu kao plod žulja i mučeničke rađe svoj zalogaj miroljubivo jesti. Zemlja čeka Uskrs. Kada će prestati tamnice i krvarnice, logori novovjekih mučilišta, kada će s lica iščeznuti žarišta i srdžba koja vedrine muti, kada će čovjek čovjeku nuditi kitu cvijeća, kada će zavladati osmijeh proljeća i ljubav okruniti pruženu ruku. Zemlja čeka Uskrs, da uzrastu svjetla na našem ognjištu i srp ropstva bude razoren. Kada će zemaljski sin početi vjerovati da je stvoren da živi za pobjedu i slobodu. Zemlja čeka Uskrs, mir Božjem narodu. Poštovani slušatelji, drage slušateljice, nadam se da ste ostali s nama do kraja emisije Čitajmo srcem, a i uspjeli sebi odgovoriti na pitanje zašto ste to učinili. Uzdamo se da ste čuli puno lijepih stihova, a ovo stihovano proljetno uskrsno izdanje završit ćemo riječima Ivne Talaja, pjesnikinje iz Makarske. Uskrsli Isuse, duša puna sretno oblikovane šutnje, čak i kroz ovaj papir osjeća kako dišeš. Tom rečenicom pozivamo vas da ostanete uz valove Radio Marije. Ja sam sestra Kristina i želim vam puno mira dok čitate srcem. Do slušanja.